Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj Bujici. Izuzetno mi je zadovoljstvo večeras objaviti da su televizije koje prenose Bujicu ponovo nakon kraće stanke u kompletnom sastavu, rekli bismo to nogometnim rječnikom, sa izuzetkom slavonsko-brodske televizije. Na području zapadne Slavonije naši nas gledatelji sada mogu gledati u programu Plave TV. Veliko mi je zadovoljstvo ponovo pozdraviti u našoj emisiji i gledatelje televizije Jadran. A za taj novi početak nismo mogli izabrati boljega gosta. Večerašnji gost Bujice, ekskluzivno po prvi puta, je gospodin Igor Štimac, bivši izbornik hrvatske nogometne reprezentacije, legendarni igrač Hajduka, legendarni igrač hrvatske nogometne reprezentacije, brončani vatreni. Mogli bismo do preksutra nabrajati sve njegove nogometne titule, ali osim toga gospodin Štimac ima veliki ugled i među hrvatskim braniteljima i dao je veliki doprinos u onim teškim danima u organizaciji različitih i udruga i braniteljskih organizacija, ljudi koji su branili našu domovinu, bi uvijek je bio na pomoći i zbog toga ga posebno pozdravljam. Gospodine Štimac, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro vas našli i pozdrav svim gledateljima vaše emisije. Idemo odmah na naš uvodni prilog. Vidjet ćemo što se to zapravo događa u Hajduku. Vidjet ćemo da je na pomolu zapravo jedna velika kriza, ona već duže vrijeme traje. S druge strane, evo vidite, imamo i primjer ne samo Dinama, nego i Osijeka koji nakon što ima nove vlasnike, nakon što, s obzirom da ima novog trenera, Osijek postaje sve snažniji, sve važniji hrvatski klub. Vidjeli smo i uspjeh reprezentacije koji je nevjerojatan. A mi ćemo danas pričati ne samo o nogometu, nego i o drugim nekim stvarima za koje je možda bolje da ih nema blizu sporta, ali eto, što je tu je. Idemo na uvodni prilog. Da je nogomet više od obične igre znaju već i vrapci na grani, a primjer Osijeka, baš kao i naše nogometne reprezentacije ili zagrebačkog Dinama, najbolje pokazuje koliko Hrvati znaju i mogu. I dok Osijek, zahvaljujući novim vlasnicima, izvrsnom treneru i sjajnoj atmosferi u klubu, svake godine bilježi sve bolje rezultate, nekada veliki Hajduk ove sezone dotaknuo dno. Svakako lijepa činjenica da u manje od 5 mjeseci pobjedi Hajduk 3 puta, od toga 1 put na njihovom terenu. Sve 3 su bile jako bitne, ova kupa ipak najbitnija, jer nemaš pravo na popravak. Nakon ispadanja iz nacionalnog kupa, ranog poraza u Europi i katastrofe u domaćem prvenstvu, gdje Hajduk za najvećim rivalom Dinamom zaostaje čak 19 bodova, krenulo je otvoreno ruganje na računu aktualnog vodstva splitskog kluba. E, prika, vidiš šta ima? E, vodiš u kartu za sve utakmice. I ligu, i evropski. A daj da vidim. Ti normalan? Uzeo si za Dinamo? A je, splac. Na udrugu Naš Hajduk bijesni su mnogi. Smatraju da klub vode poput socijalističkih samoupravljača, a nedostatak uspjeha kompenziraju neprestanim potenciranjem sukoba sa Hrvatskim nogometnim savezom, reprezentacijom, Dinamom, ali i drugim klubovima u HNL-u. Naš Hajduk je toliko zatrovan negativom da su jedva čestitali hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji na povijesnom uspjehu u Rusiji. Uspjeh Dinama i proljeće u Europi nisu ni spomenuli, a čestitku nije dobio niti Luka Modrić, najbolji igrač na svijetu. Za razliku od udruge, Naš Hajduk, treneru Osijeka, nije problem čestitati osvajaču zlatne lopte. To je zapravo jedna filmska priča da iz jedne ovako male države kao što je Hrvatska, iz jedne države gdje još uvijek nema sluha za sport, gdje još uvijek nema ulaganja sukladno kvaliteti, tako da iz jedne države koja ima stanovnika malo da ne kao Madrid u kojem Luka živi, takve uspjehe polučiti, mislim da to služi na ponos svima nama koji radimo u sportu i ne samo koji radimo sportom, nego općenito na ponos i diku cijele nacije. U ekskluzivnoj izjavi za Z1 televiziju veliki uspjeh Luke Modrića komentirao je i izbornik Zlatko Dalić. Napravio je što nijedan nogometaš u povijesti nije napravio, uzeo je sve pojedinačne trofeje, zaslužio je, bila njegova godina i zaista sve zasluženo. Godina Luke Modrića, godina hrvatskog nogometa, najbolja, najuspješnija i mora biti to ponosno.
Da nešto zaista ne valja u aktualnom vodstvu i dijelu navijača Hajduka pokazuje upravo primjer Luke Modrića. Tijekom nogometnog prvenstva u Rusiji u Dalmaciji su osvanuli plakati s otvorenim pozivom na linč našeg kapetana. Na Čiovskom mostu čak je istaknuti transparent kojim se navijače poziva da uskrate potporu hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Ništa bolju atmosferu nisu stvarali niti pojedini portali, kao ni nacionalna televizija. A što je s onom Lukinom izjavom da mu je Hrvatska, da mu je hrvatska reprezentacija svetinja? Pa, tko vam je kriv što vjerujete u to? Tko vam je kriv što vjerujete u frazu da su nogometaši naši najbolji ambasadori? Oni su, kao i svi mi, najbolji ambasadori sami sebe. Nogomet je zabava, a to što vi imate dojam da netko na travnjaku gine za vas, e pa moguće da je to vaš problem. Priznajte sebi da vjerujete u Zubić Vila i sada ste razočarani što vam Zubić Modrić nije ispod jastuka ostavio čokoladu. Svakako, najveća mrlja na poljudu bila je svastika iscrtana u lipnju 2015. godine, kada je Hrvatska zadnji puta igrala u Splitu. Dobro upućeni već su tada tvrdili da iza nezabilježenog skandala stoji politika. Milanovićev SDP činio je sve da se produbi sukob hrvatskog sjevera i juga upravo kroz nogomet. I uspjeli su, no nisu računali da će nezavisni mediji otkriti detalje o sumnjivom sastanku u splitskom restoranu Lučica, na kojem su se večer uoči crtanja svastike našli SDP-ov ministar policije Ostoja Ranković i direktor tvrtke Jadro za održavanje travnjaka na Poljudu Ante Maslov. Ostalo je poznato. Dva razbojnika su pod okriljem mraka preskočila ogradu, a kako na Poljudu nije bilo zaštitara iz tvrtke Pitbull, koji inače osiguravaju stadion, svastiku je bilo posve lako iscrtati. Tri godine kasnije Ministarstvo unutarnjih poslova osnovalo je specijalni tim kojem je glavni zadatak otkriti počinitelje nezabilježenog nedjela. Iz pouzdanih izvora Bujica je dobila informacije da su svastičari dobro poznati unutar navijačkih krugova, a jednog od njih povezuje se sa sukobima oko prostorija Torcide u središtu Trogira. Isti izvor Bujici je potvrdio da se u Splitu dobro zna i tko je svojedobno zapalio dva policijska automobila. Međutim, taj slučaj, kao i slučaj svastike na Poljudu, svjesno je zataškavalo bivše vodstvo Ministarstva unutarnjih poslova na čelu s Ostojem Rankovićem. Gospodin Štimac, odmah na početku večerašnje emisije, evo, reći ćemo i vama i cjelokupnom auditoriju da Bujica ima vrlo pouzdane informacije o tome tko bi mogla biti ta dva izvršitelja tog nedjela te svastike na Poljudu. Ono što smo čuli u prilogu ima veze sa Trogirom, ima veze sa ovim plakatima neprimjerenog sadržaja protiv najboljeg igrača na svijetu Luke Modrića. I mi ćemo vrlo vjerojatno kroz nekoliko dana, najkasnije sljedeći tjedan, imati informacije o konkretnim imenima i prezimenima i to ćemo obznaniti javnosti. Do tada, eto, imam pitanje za vas. Zašto to već naše službe, naš MUP nije otkrio i što vi kažete na teze koje su već više puta iznijete u javnosti, da je zapravo bivšoj vlasti iz političkih razloga odgovaralo da se počinitelji tog nedjela ne pronađu? Pa dobro, prije svega čestitam na vašem istraživačkom novinarstvu i iskreno se nadam da ćete biti precizni u otkrivanju ovih počinitelja. To vam od srca želim. Što se tiče odgovora na vaše pitanje, nisam mjerodavan jer nisam ni zaposlen u policiji, niti sam nadležan za takve stvari, ali mislim da svi Hrvati koji suosjećaju sa tim nemilim događajem kojem je jedini cilj bio zaustaviti plasman naše reprezentacije i odlazak na svjetsko prvenstvo, diskreditirati nas kao narod, omalovažiti nas još jednom pred očima čitavog svijeta, zaslužuje da se počinitelji,
ali više od njih samih, nalogodavci identificiraju, da ih se pronađe, da ih se javno osudi i da im se kroz pravosuđe dodijeli mjera koju zaslužuju. U svakoj normalnoj državi, spomenut ću sad Sjedinjene Američke Države ili Njemačku, na primjer, kada netko napadne policijskog službenika, kada zapali policijski automobil, evo, reći ćemo za slučaj SAD-a, tamo se ide čak i do 30 godina u zatvor, najmanje za takvo nedjelo. U Splitu je bilo nekoliko puta paljenja policijskih automobila. Kako to da, unatoč činjenici što su mi potvrdila dva inspektora iz Splita, da se zna tko to radi, da dosta počinitelja nije zapravo uopće kažnjeno, a neki su kažnjeni potpuno neprimjerenim kaznama? Pa logično mi je ova zakonska procedura u demokratski razvijenim sustavima, jer dizanje ruke ili bilo čega drugog na državnog službenika je udar na samu državu, na njenu instituciju. Prema tome, tako bi trebalo biti i kod nas. Vidljivo je da nije, vidljivo je da još uvijek se nalazimo u krugu onih spartanskih zemalja gdje galama prolazi, gdje sila caruje, a gdje oni koji znaju, umiju i mogu, bivaju sklonjeni negdje sa strane i ne snalaze se jednostavno u takvom okruženju. Dajte mi recite, što se to događa sa Hajdukom? Imam mnogo prijatelja koji navijaju za Hajduk i kojima je krivo, naročito eto sad kada su još i ispali skupa sa ovih 2-1 od Osijeka, koji je zapravo primjer jednog dobrog ulaganja mađarskog investitora, ali i imaju sjajnog trenera, atmosfera je dobra, publika je ok. Kako to da Osijek ide prema gore, a Hajduk tone? Kako vi to tumačite? Pa vidite, ono što se događa danas u Osijeku, a što se već dugi niz godina događa sa nogometnim klubom Rijeka, je evidentan pokazatelj kako privatan kapital i uređen sustav daju rezultate. Kako sustav odlučivanja u kojem neće biti nekakvog narodnog samoupravljanja evidentno danas funkcionira u nogometu i jedini je ispravan i brz put da bi se sportsko društvo uredilo, da bi se s njim moglo upravljati u ovakvim uvjetima na kvalitetan način. Meni je drago kad vidim i radostan sam i radi uspjeha i Osijeka i Rijeke i Dinama i svih hrvatskih klubova. A koliko god mi je drago radi njih, 100 puta sam više tužan radi mog Hajduka. Kad vidim kako njime upravljaju neznalice, jer posljedica današnjeg stanja Hajduka je neznanje u upravljanju takvom institucijom. Ja nisam bio protivnik ovog modela upravljanja u samom početku. Bio sam jedan od onih koji se nije svrstao ni za ni protiv. Ja sam tada rekao, dajmo svakoj novoj ideji vremena. Ako je za nju većina navijača Hajduka, ako u njoj vide nekakav dobar put i spas, dajmo joj vremena, neka se pokaže. Ali evo, 7 godina vremena je prošlo. Od kluba koji je bio rado viđen, dobro primljen i slavljen u svakom kutku lijepe domovine, pa i šire, danas je to postao klub kojeg ne želi niko vidjet, koji je malo gdje dobro došao, čiji pojedinci su napravili to da ne bude ni simpatiziran više, ni slavljen, niti da mu se bilo ko raduje. Nažalost, još uvijek, kažem, funkcioniramo u takvom društvu gdje galama prolazi, ali da demistificiramo jednu stvar, jer udruga Naš Hajduk se stalno hvali velikim brojem svojih članova i svega toga. Njih je u ovom trenutku nekih 37.000. Hajduk ima više od 1 milijun navijača u Hrvatskoj samo. To je ta tiha manjina koja trpi, koja suze lije za nekadašnjim Hajdukom, koja želi Hajduk na starim slavnim stazama, koja želi uspjehe Hajduka. I to su normalni navijači kojima nije bitno ko i kako upravlja s klubom. Njima je bitno da taj klub pobjeđuje i ostvaruje rezultate na zelenom travnjaku. Kako to da, eto, na primjer, javi se čovjek iz Napulja, čini mi se, želi kupiti Hajduk, i onda ulica kaže ne, ne može. Kako je to moguće u jednom suvremenom liberalnom kapitalizmu? Pa malo prije smo govorili o nefunkcioniranju pravne države. Malo prije smo govorili o tome kako se događaju neke abnormalne stvari s obzirom na to da je Hrvatska sastavni dio Europske zajednice
i da bi trebali prilagoditi i ponašanje i zakone svemu onom što mora imati način na koji se mora ponašati član jedne takve široke zajednice. Mi to još uvijek nismo napravili. Svjedoci smo da je u mnogim našim sredinama bilo puno šerifa, da su sa galamom puno toga postigli. Ovdje u Splitu imamo jedan poseban slučaj, da je jedna sitna orjunaška skupina mladića došla do situacije i pozicije da može odlučivati i upravljati sa institucijom kakva je Hajduk, ali mene čak to ni ne brine toliko. Mene brine to što su oni kroz trač i laž zaveli velik dio hrvatske mladosti. Jer mi danas imamo na svakoj utakmici, naravno kad nije suspendirano gledateljstvo, na svakoj utakmici Hajduka 5-6 tisuća pripadnika Torcide i 99% njih se ponaša onako kako onih pet vođa viče i idu za njima. To je mladost koja ide krivim putem. To je mladost koja se u adolescentnoj dobi počinje devijantno ponašati, koja slijedi te vođe kojima nije cilj ni evropski Hajduk, ni veliki Hajduk, ni uspješan Hajduk. Cilj im je samo uništiti sve ono što ima hrvatsku vrijednost. Kad govorite o Rijuni, to su vrlo ozbiljne zapravo optužbe. Međutim, kada malo analiziramo od Bojana Islamovića, bivšeg predsjednika SDP-a Mladeži na Korčuli, kojeg je Ostoja Ranković doveo praktički u udrugu Naš Hajduk s ciljem preuzimanja kluba. Kada spominjemo, ne znam, Jovana Ojdanića ili neke treće, zapravo vaše optužbe imaju podlogu. Gledajte, ja ne želim brojati krv na zrnca nikome. Niti mi, oslobodi Bože. To što mene nazivaju nacionalistom iz razloga što volim svoje, ja im to ne zamjeram. Ja volim svoje. Ako sam ja radi toga nacionalista, i ja sam onda volim svoje, ali ne mrzim tuđe. Meni ne smeta ni Srbin, ni Musliman, ni bilo ko treći, ni peti, ni Crnac, ni ne znam, Žuti i Kosoki. Naravno. Pa tome ne činim razliku. Ja činim samo razliku između onog što je dobro, što je loše. Što zna, tko zna, tko ne zna. Ko želi, tko ne želi. Mi danas imamo klub čiju situaciju i stanje ova skupina momaka koja ga vodi posljednjih 7 godina neargumentirano brani lažima, dezinformacijama, iako su svi podaci nama javno dostupni. Dakle, dajte konkretno, gospodine Štimac, oprostite, ne bih vas... Evo, ja ću vam reći neko... Oni tvrde, recimo, da je Hajduk, zahvaljujući njima, financijski spašen i da nema dugova. To je notorna laž. Idemo samo te postavke. Dajte argumentirajte. Dakle, pored toga što se najčešće brane uvredama spram onoga ko uputi kritiku, koja je argumentirana i potkrepljena, oni se brane i teškim lažima. Dakle, u trenutku kad oni 2011. preuzimaju Hajduk, u tom trenutku Hajduk ima akumuliranog duga iz prethodnih godina 87.562.177 kuna. Sa 31.12.2017. dakle početak ove 2018. godine, taj akumulirani dug je 93.444.644 kune. Dakle, on je povećan za nekih 5.882.467 kuna u njihovih 7 godina upravljanja. Taj dug neće nestati. Nema šta pića. Dobro, šta je sa transferima igrača? Moglo se smanjiti dug? Imate paralelno sa tim da su u protekle 2 godine u vrijeme vladavine predsjednika Kosa i ovog famoznog Portugalca koji nam je svima posolio pamet sportsku u Hrvatskoj, Branka, prodano je igrača Hajdukovih u vrijednosti 170 miliona kuna. Gdje je novac? 170 miliona kuna. Dakle, pored toga što se dug nije smanjio nego se povećao, naravno, konačan zbroj svega i efekte ćemo imati na kraju ove financijske godine, dug akumulirani je narastao, novac se iz Hajduka odlio, a rasprodano je sve što je iole išta vrijedilo kad je u pitanju igrački kadar. I klub je ostavljen na cjedilu. Sad imate momčad kojoj je domet ove godine 6. mjesto. Dakle, da odmah budemo jasni, nekim čudom se može dogoditi da Hajduk bude 5. Ali čuda je u sportu jako malo. Što će se dogoditi? Nema Evrope iduće godine. Ulaze u 8. godinu svoje vladavine Hajdukom. Ali cijelo to vrijeme udruga Naš Hajduk oduzima od svake članarine 23% iznosa za manipulativni trošak, s tim hrane svoje radnike koji vrijedno brinu o članovima i članarinama.
taj novac koji izvorno pripada Hajduku u vidu pozajmice uplaćuju na Hajdukov račun, tako da u zadnje dvije godine imamo da je od 6 miliona uplaćenih kuna Hajduku. Dug Hajduka prema udruzi Naš Hajduk danas 8,5 miliona kuna. Stvara li se namjerno taj dug da bi sutra mogli dobiti dionice Hajduka? Gledajte, da li će te dionice išta vrijediti? Pitanje je pravo koje treba postaviti gradu Splitu. Da li se dogodilo pogodovanje nekog predsjednika uprave koji je u to vrijeme potpisao sporazum sa udrugom Naš Hajduk? Trgovačko društvo potpisuje sporazum sa udrugom građana koje je Naš Hajduk, kojoj bez naknade prepušta pravo ubiranja članarina u njegovo ime, da bi te članarine kasnije primio na svoj račun u vidu pozajmice na koji se obračunava kamata. Meni je to malo suludo. Ne vidim ni jedan zakon koji bi nešto tako dozvolio. I mislim, nažalost, da će se dogoditi. Ne prizivam to da će vrlo skoro uslijediti akcija i DORH-a i istražitelja koji će morati dobro ispitati gdje se odlilo 100 miliona kuna sa Hajdukovog računa, na koje menadžerske agencije i račune je to sjelo i kako se prelilo kasnije tamo gdje je završilo. Vi znači tvrdite da tu ima elemenata pranja novca? Apsolutno. Gospodine Štimac, zbog ovako otvorenog prozivanja udruge Naš Hajduk doživljavate i neugodnosti. Na utakmici Rudeš-Hajduk nedavno skandirali su, citiram i ispričavam se gledateljima, Štimac Srbine, Čakija ti ne gine. Je li vas kontaktirao neko iz državnog odvjetništva ili policije zbog ove fizičke prijetnje? Ne, nisu, ali očekujem da mi se jave. Kako to ide na tribini? Dakle, kada masa galami, oni to organizirano rade. Neko je predvodnik. Skupina funkcionira na osnovu onoga ko vodi navijanje. Dakle, što krene navikati onaj koji drži megafon, svi idu za njim. Prema tome, nema tu skupštinske odluke šta ćemo danas skandirati, kome ćemo da oprostiš i majku. Je li tako? Prema tome, ono što onaj koji je na čelu započne, to ostatak njih nastavlja. Prema tome, ali ovdje se događa već dugi niz godina o otvorenim prijetnjama. I ne radi se to samo o meni. Ja da ih se bojim, onda ja ne bi, poput mnogih mojih kolega ili većine ili svih njih, ako hoćete, jer evo jedini ja tupim već mjesecima o anomalijama koje se događaju dole, a reći ću vam i razloge. Ostale svoje kolege razumijem. Potišteni su, tužni su radi ovakvog stanja našeg kluba, čiju smo povijest mi sami stvarali. Svi su označeni i žigosani kao nepodobni. Hajduk praktično egzistira bez svojih veterana uvaženih i priznatih, a sve ono čime su branili takav stav ovi koji vode danas Hajduka je ne želimo alkoholičare, ne želimo lopove, ne želimo one koji posluju kroz nekakav nepotizam. Sve su to odlike današnjeg Hajduka. Danas tamo caruje držite lopova. Nepotizam. Danas tamo caruje jedno transparentno otimanje Hajdukovog novca i sve ono što ne donosi nikakvu korist Hajduku. Prijetili su čak i gradskim poglavarima svojedobno da će padati. Poznato da je par stotina ili 1000-2000 pripadnika navijačke skupine pred samu sjednicu poglavarstva došlo, izvjesilo ogroman transparent. Pazite kako odlučujete ili vam lete glave. Dakle, imate silovanje gradske uprave. Dakle, vi njima prijetite u kontekstu toga kakvu odluku moraju donijeti. Prema tome i takav teror vlada u Splitu trenutno. Kako ste doživjeli kao čovjek koji je od prve prepoznao sve kvalitete Luke Modrića prijetnje na njegov račun? Kako ste doživjeli čak i izostanak čestitke najboljem nogometašu svijeta i čovjeku koji je osvojio zlatnu loptu? A gledajte, sa Lukom sam radio, jako ga dobro znam i ne trebam naglašavati koliko se iznimno kvalitetnom prije svega čovjeku radi, a onda i sportašu. Njegovi uspjesi govore za njega, njegova obitelj govori u njegovo ime, u njegovu obranu. Ali on se nema šta od koga braniti, pogotovo ne od pojedinaca koji su nus produkti ovog društva. Pojedinaca koji bi trebali biti na svakom drugom mjestu osim na slobodi. Pojedinaca koji žele svaku hrvatsku vrijednost dezavuirati, uništiti, baciti na pod. Nažalost, kažem, mnogi koji su adolescenti još su zavedeni pod mantrom nekakvom treba srušiti HNS,
treba uništiti reprezentaciju, to je najbolji način da se naudi HNS-u, jer kad reprezentacija prestane donositi sredstva u blagajnu HNS-a, samim tim će i HNS leći na pod i onda ćemo imati to što imamo, našu pobjedu. Uništit ćemo još jedan stup hrvatskog društva. Da vidimo, dragi gledatelji, što o uspjehu Luke Modrića kažu Zagrepčani. Svaka čast, ipak je pošteno, dobio je Luka, mi smo mali narod, preponosni, znači nije bilo neko namještali kada, kako je ono bilo, da će dobiti neko drugi od Francuza, svaka čast i samo tako naprijed. Vidi se da se može uspjeti ako se hoće. Luka je jedan jedini i najbolji Hrvat na svijetu. Kako nećemo biti ponosni, svi smo sretni, naravno. Suzi su mi došle predivno, sjajno, eto, što da kažem. Eto, ovo je jako dobra godina za Luku Modrića, treća već nagrada, najbolji igrač na svijetu. Da, ja baš ne pratim ovaj nogomet, ali moj muž to prati i srčano to sve doživljava, tako i ja kao Hrvatica ponosna sam, ponosna da je jedan Hrvat osvojio sve te nagrade u ovoj godini. A kak je, ko Bogić, bil izbjeglica, mislim, to je strašno. Da je on moral bježati pred ovim gradovima. I stara, obično tako je loše završio, ali njemu se posreći se. Pa iskreno očekivao nisam, jer praktički traje duopol već 10 godina između Messija i Ronalda. Da sam ponosan, jesam. Lijepa promjena, pozitivna promjena, naš igrač, što drugo reći. Ma jako sam presretna, preponosna sam, ipak je to naša Hrvatska, ipak je zaslužila. Jeste očekivali i ovu zlatnu loptu? Naravno da smo očekivali. Kako da ne? Ko će biti bolji od njega ako ne on? On je najbolji. Pa nadao sam se, ali konkurencija je bila toliko jaka da je mogla biti mogućnost da nije to osvojio, jednako bi vrijedio u mojim očima kao i sad kad je osvojio. Što god je mogao osvojiti, osvojio. Zlato naše, šta da kažem još, ponos naš hrvatski. No. I sad vidimo što misli običan narod, čak i ljudi koje ne zanima nogomet, a s druge strane, gospodine Štimac, zaista ružna slika stavljati mu nož pod grlo, stavljati ga obješenog, a ono što je još gore, to su prenijeli i neki portali, neki mediji koji su povezani sa udrugom Naš Hajduk. Nisu reagirale nadležne institucije. Moramo priznati da je udruga Naš Hajduk jako dobro infiltrirana na mnogim portalima, nekim dnevnim tiskovinama i da je to jedan od razloga njihovog ovako dugog trajanja. Jer recimo sam njihov utjecaj unutar Slobodne Dalmacije, koji, što je vodeći dnevni list u Dalmaciji, ne znam, taj Dalmacija News, pa portali na kojima pišu ovi njihovi članovi, njihovi vlastiti portali gdje su oni urednici, su jasno definirana sredstva informiranja putem kojih oni gađaju otrovnim strelicama svakoga koga označe kao neprijateljem kluba. A za njih je neprijatelj kluba svako ko iole drugačije misli od njih samih. Prema tome, što je vas motiviralo, gospodine Štimac? Mnogi se pitaju šta to vama treba, vi ste uspješan čovjek, šta vama sad to treba? Drago mi je da me to pitate, jer oni se od mene brane sa tim nećeš više u Hajduk. Pa ja nemam ni namjeru ni ambiciju više vraćati se u Hajduk, ja sam to ostavio iza sebe. Dakle, tu su u potpunosti na krivom tragu. Nikakve ambicije više u životu nemam vraćati se u Hajduk. 4 puta sam bio pozivan nakon mog odlaska. A samo da vam pojasnim, napustio sam Hajduk onog trenutka kad se direktno politika umiješala u moj posao. Kad je sa vrha državnog naređeno da Čiro Blažević mora odstupiti sa mjesta trenera. To je meni bio znak da tu posla za nekog ko se želi strukom baviti nema i prepustio sam onda politici da se bavi strukom i treniranjem i odabirom ljudi koji će biti podobni. Čija je to bila politika, podsjetimo gledatelje? Ja znam, vrijeme Ive Sanadera. Branko Grgić je bio predsjednik kluba. To nema uopće razloga tajiti niti kriti. Dogodilo se što se dogodilo, ja sam tu svoju stranicu završio i nastavio svoj život dalje. Prema tome, bilo kakvo branjenje s njihovu stranu čestitog i poštenog kluba u odnosu na moj eventualni povratak ne stoji. Ima jedna stvar koja me puno više motivira. Jer proteklih 4-5 godina, neću reći 7, jer 7 godina traje njihovo upravljanje klubom, 2-3 godine je to
davalo nekakve naznake, to vrijeme Marina Brbića, koji je vrlo racionalno poslovao sa klubskim sredstvima. Trener je bio Burić, sportski direktor Vučević, dominirao je domaći kadar, stvarala se, prije Burića je bio Krstičević. Podizali smo jednu mladost dalmatinsku u vrlo realnim okvirima i radilo se na smanjenju duga klubskog, koji je bio akumuliran. I onda se dogodio presjek svega. Potjerani su svi ti ljudi, dovedeni su nekakvi stranci koji su trebali garantirati da neće biti utjecaja na njih stranih menadžera ili domaćih menadžera po pitanju trgovine i mešetarenja, i novac je ispario. E sad, šta se događa? Svi oni koji uistinu vole Hajduk, koji žive za svaku njegovu utakmicu, svaki njegov rezultat, kroz ovo proteklo vrijeme, 4-5 godina, postajali su sve više indiferentni spram kluba. Ne žele imati ništa s njim. Više ih ne interesira ni kad igra, ni gdje igra, ni da li je pobjedio, da li je izgubio, ni što se u njemu događa. Od mene to neće napraviti. Taj klub je dio mog života, dio mene. Dobar dio svega što imam u životu, dužan sam tom klubu, a i puno toga sam mu dao. Ako ćemo mjeriti financijski, puno sam mu više dao nego što sam dobio od njega. Ali kad vidim svoje prijatelje koji su postali indiferentni, onda se otpor stvara u meni. Ja ne želim takav postati. Toliko sam klubu dao i bio kapetan u njemu. Bio sam kapetan koji je podigao zadnji trofej u Jugoslavenskoj ligi, kapetan koji je podigao prvi trofej sa Hajdukom u neovisnoj Hrvatskoj. Nanizao trofeja i kao kapetan momčadi, i kao funkcioner, i kao sportski direktor, i kao trener. I da od mene naprave da sam ja neprijatelj kluba, da sam tu, da nisam dobro došao, a najgore od svega da postanem indiferentan spram onog što se događa, ne. To od mene neće doživjeti dok god dišem. Je li njihov cilj zapravo da se izgubi taj hrvatski identitet u Hajduku? Apsolutno. Apsolutno. Dajte da vidimo pa ćemo komentirati, gospodine Štimac. Vidjet ćemo sad jedan primjer navijanja, zapravo navijačke pjesme. Ja zaista sad ne znam je li riječ o kopiji Stinga ili The Police, međutim, činjenica je da Delije i dio navijača Hajduka imaju nešto zajedničko. Ovo se baš Bad Blue Boysima, bez obzira na moje sad privatne simpatije prema njima, ne bi moglo dogoditi. Pogledajte. Ne znam je li bi se smio ili plako. Kako vi ovo komentirate, gospodine Štimac? Kako komentirati? Neko je falsifikator. Sad je pitanje ko, ali sam siguran da se podrobnije malo provjerilo prije prihvaćanja ove pjesme, da ona ne bi prošla kroz torcidu tako lako. Je li to zapravo možda ideja onog dijela, Orjune, o kojoj govorite? Ja vjerujem da sve što se... Jer pazite, to je jedna skupina mladih intelektualaca. I oni nisu za podcijeniti. Ne, ali oni vladaju sa masom koja je pretežito u adolescentnoj dobi, koju je lako zavest i koju se može svašta pustiti i podvaliti. Mislim, u Dinamo, kad njegovi navijači navijaju, oni imaju popevke, košulju plavu. Dobro, ima Hajduk i Cocu i tako, ali ovo... Hajduk ima ipak najširi repertoar kvalitetnih pjesama podrške i mislim da podrška sama Torcide i koreografije i sve ono skupa što je, moraju zadiviti svakoga. Jer ja sam imao puno gostiju na Poljudu, na tim utakmicama većim. Svi su otišli šokirani od uzbuđenja koje su doživjeli, prvenstveno od onog što se događalo na samim tribinama, od jednog zajedničkog pjevanja cijelog stadiona i koreografija na kraju krajeva. Tako da s tu stranu kapa do poda. Međutim, ono što su devijantna ponašanja, a u čemu Torcida nije reagirala, a ni naš Hajduk nikad, odstraniti svog pojedinca koji je devijantan, koji nam čini štetu svima, pokazat ga, udaljit ga iz članstva, eliminirat ga. Jer gledajte, to su tražili od svih u nas. Nametnuli su kodeks Hajduku, nametnuli su gradu određena pravila, nametnuli su svima pravila, a za sebe same nemaju nikakva. Jer vi kad pogledate da je sa sporazumom koji je definirao odnose Hajduka i našeg Hajduka jasno utvrđeno da će određen dio dionica pripasti našem Hajduku sa novcima koje i onako izvorno pripadaju Hajduku,
Šta je sa onim kaznama milionskim koje dolaze stalno radi ponašanja pojedinaca, devijantnim ponašanjima? Radi baklji, radi tuči, radi praznih tribina. Da li se to odbija od dionica? Da li se te dionice vraćaju radi štete koja je nanesena klubu? Iz tog razloga ja govorim da sporazum koji je napravljen, da se kroz taj sporazum pogodovalo jednoj udruzi građana, jer nisu definirana ponašanja u oba dva pravca. Zašto lokalna politika šuti? A gledajte, meni je to razumljivo da šuti, jer politika uvijek kalkulira. Politika je i u vrijeme mog prijatelja Keruma, koji je bio taj koji je dao našem Hajduku pravo upravljanja, očekivao da će to ići jednim dobrim putem. A grad skida sa sebe odgovornost za jednu veliku instituciju kao što je Hajduk. Danas imate drugi paradoks. Danas, pretpostavljam, aktualni gradonačelnik i vodstvo grada ne želi takvu odgovornost ponovo vratiti sebi u trenutku i lošem stanju u kakvom se nalazi. Jer imate situaciju da u isto vrijeme kad se naš Hajduk hvali stabilizacijom financijskog poslovanja Hajduka, imamo predsjednika kojeg su stavili koji traži od grada novi kredit od 50 miliona kuna radi toga što nema novaca. Evo. Sve to podsjeća pomalo na socijalističku Jugoslaviju, ali dobro, idemo sad na reklame, jer u kapitalizmu živimo od reklama. Čarolija adventa uz gastro delicije u Westgate-u. Ovaj vikend je late night shopping. Uživaj u blagdanskom shoppingu po odličnim cijenama i zabavi se na partiju. Nagovori Grinča da zavoli Božić i dođi na čarobnu predstavu. Westgate Shopping City. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy. Samo u ljekarnama. Vraćamo se natrag u studiju Bujice. Eto, pozdravljamo gospodina Igora Štimca koji nam je došao iz Splita. Gospodine Štimac, započeli smo ovu emisiju sa tom famoznom svastikom na Poljudu. Oni napadi na nogomet kao stup društva u Hrvatskoj, a vidjeli smo da je stup i nakon Rusije naročito, taj napad je najavio bivši predsjednik Ivo Josipović. Svastiku je recimo trebao otkriti DORH i MUP. Nedavno je bila jedna promocija jedne knjige u Zagrebu, Ante Nobila, o obrani Josipa Perkovića. I na toj promociji u prvoj redu sjede Josip Manolić, Budimir Lončar, svojedobno gost u počasnoj loži Hajduka, Ivo Josipović i bivši glavni državni odvjetnik, a sada zamjenik glavnog državnog odvjetnika, gospodin Dinko Cvitan. Kako očekivati da se riješi slučaj svastike kada oni koji politički eventualno bi mogli imati veze sa tim slučajem sjede sa Cvitanom i druže se zajedno? Pa dobro, ne trebamo sad gledati ko je kraj koga sjedio. Meni je prvenstveno želja da se otkriju oni koji su nalogodavci bili za jedan tako gnjusni čin iz razloga što naša mlada država nosi i stigmatizirana je već duže vrijeme sa onom ustaškom poviješću i sa svim onim što je u jednoj mjeri naštetilo i dobroj mjeri hrvatskoj mladoj budućnosti. Prema tome, oni koji su nas željeli na ovakav način, ustašoidan, prikazati svijetu na jednom tako važnom sportskom događaju kao što je bila utakmica Hrvatske i Italije u tom trenutku, su imali jako podle i duboke namjere, zle namjere. Prema tome, njih treba saznat ko su, otkriti ih i spremiti ih tamo gdje im je mjesto. Kažem, ja iz svog kuta mogu reći da
S obzirom da sam bio sportski djelatnik, znam kako funkcionira način osiguranja utakmice visokog rizika, neke stvari su mi odmah u samom početku indiciju davale da se radi o dobro smišljenom i dobro organiziranom zahvatu, jer kad se radi o utakmici visokog rizika, onda osiguranje terena traje 24 sata prije početka utakmice, što znači da 4 čovjeka moraju na rubnim dijelovima terena boraviti ta 24 sata. 4 auta policijska moraju okruživati stadion, kontrolirati ulaze i izlaze, da nema šanse ukoliko se provede mjera sigurnosti za utakmicu visokog rizika, neko uđe na teren. Onako kako ovdje smo vidjeli. Ovdje se to sve dogodilo. Indikativno je i to da je tvrtka, ne znam sad kako se zove, koja je 16 ili 17 godina radila na osiguranju stadiona, bez obzira da li igra Hajduk ili Hrvatska nogometna reprezentacija, koja je uvijek sudjelovala u osiguranju, kad su u pitanju obične utakmice i utakmice visokog rizika, da je ta tvrtka bila informirana 48 sati prije početka utakmice da ona neće obavljati to. Ja sam razgovarao sa vlasnikom te tvrtke, riječ je o splitskoj tvrtci, uglednoj zaštitarskoj tvrtci Pitbull. Razgovarao sam prije snimanja ove emisije sa gospodinom Žajom, Markom Žajom. On je upravo ovo što ste sad vi rekli potvrdio. On je rekao da su oni bili spremni osiguravati kao i inače i da je iznenada njima pred samu utakmicu uskraćeno povjerenje. Znači da je postojala namjera da se napravi ono što je napravljeno. A kako komentirate ovaj sastanak koji se dogodio večer prije u splitskom restoranu Lučica prema pisanju Hrvatskog tjednika i još nekih novina, na kojem je bio tadašnji ministar policije, kako ga ja zovem, Ostoja Ranković, zajedno sa vlasnikom tvrtke za održavanje travnjaka, tvrtke Jadro, gospodinom Antom Maslovim. Oni su bili zajedno na večeri, pa malo čudno, znate, otkažu u Žaji, oni se nađu večer prije na večeri, ovaj je zadužen za travnjak. Dobro, indikativni su takvi susreti uoči takvog jednog nemilog incidenta koji podrubljuju sumnju, a i sve ono što se po gradu priča potkrepljuje takve. Ali ja nisam za ono trač rubrika. Ne bi ja upirao prstom previše, iako indicija ima puno, iako su indicije onih koji su nalogodavci bile imale jako duboke misli po pitanju štete koja se treba napraviti Hrvatskoj i Hrvatskom nogometnom savezu i reprezentaciji. Prema tome, moja iskrena želja da se njih pronađe i da ih se adekvatno kazni. Dajte da završimo u pozitivnom tonu, iako sve ovo što vi promovirate jest u dobroj namjeri. Ovo je zaista bila sjajna godina za hrvatski nogomet, ali ne samo hrvatski nogomet, nego za Hrvatsku kao naciju. Kada smo vidjeli onakav doček, 500.000 Hrvata od zračne luke Franjo Tuđman do Jelačić placa, drugi na svijetu, po mnogima zapravo neformalni prvaci, to je dokaz da Hrvati mogu. Ma ne samo da Hrvati mogu, nego to je dokaz koji bi trebali prihvatiti i ovi iz glasne manjine, ovi iz grupe silovatelja hrvatskog nogometa koji pokušavaju organizirajući te male skupine naudit Hrvatskom nogometnom savezu i Hrvatskoj reprezentaciji već dugi niz godina, da ne mogu pobijediti u toj borbi. Jer ono kako je hrvatski narod dočekao Hrvatsku nogometnu reprezentaciju, poruke podrške, suze radosnice koje su tekle, radost i veselje koje smo donijeli hrvatskom puku, jasno govore da hrvatski narod stoji uz hrvatski nogomet i njegove nogometaše i da će ga obraniti kad to bude trebalo, ako osjeti da mu prijeti velika opasnost. Prema tome, bolje da se ovi prestanu igrati sitni grubijani sa svojih igrica, da navijaju za svoj klub onako kako najbolje umiju, a da se svetinje ostave i puste na miru. Kad govorimo o reprezentaciji, ona je svakako svetinja. Hoće li Splićani, Hrvati u Splitu, u Južnoj Hrvatskoj, imati to zadovoljstvo i kada, pitam vas za procjenu, gledati hrvatsku nogometnu reprezentaciju na Poljudu, s obzirom na sve ovo što se izdogađalo? Pa gledajte, sigurno da hoće. Jer koliko znam, u Savezu nogometnom se planiraju akcije koje podrazumijevaju i gostovanje naše reprezentacije u Splitu. Naravno, za nešto ostvariti potrebno je dvoje sugovornika. Da se usuglase, treba
očekivati da se radi o razumnim ljudima i vodećim grada Splita i Nogometnog saveza koji trebaju zajedno sjesti i usuglasiti sve detalje. Naravno, svjesni smo da se izlažu onda riziku da dođu pojedinim grupama na njihov teren u kojem oni dominiraju i spremni su napraviti svašta, ali očekujem ukoliko dođe do budućih gostovanja naše reprezentacije u Splitu da će sve proteći onako kako treba i sa pobjedom. Tu su važne i institucije državne. Dakle, važno je imamo, valjda vlast vlada svugdje. Je li hrvatska policija u stanju osigurati red i mir za Hrvate u Splitu koji žele gledati reprezentaciju u Splitu? Naravno da je. Sigurno. Ili su svi taoci nekog reketa, neke ulice? Ma gledajte, puno stvari se dogodi u trenucima ludila. Vi znate da među navijačkim pukom, a spominjali smo o kakvom se puku radi, ima puno i upotrebe narkotika i svega ostalog što navodi mlade ljude na nekontrolirano ponašanje. A kad je takvo ponašanje prisutno na sportskom borilištu, onda se događaju nemale scene poput stradanja onog vatrogasta zadnji put i slično. Prema tome, vrijeme je da u hrvatskom sportu, hrvatskom nogometu, hrvatskoj policiji, pravosuđu, zakonodavstvu dođe do otrežnjenja, da shvatimo da se moraju poduzeti drastične mjere kako bi se spriječili huligani. Dakle, ne govorimo ovdje više o navijačima. To su pojedinci koje treba nazvati pravim imenom. Huligani. Zabraniti im pristupe. 500 njih već ima zabranu dolaska na sportska borilišta, ali oni dolaze. Dakle, ne provode se mjere koje su izrečene. Mjere moraju biti strožije. Ponovljena mjera mora biti doživotna zabrana. Moramo provoditi i primjenjivati zakon. Gospodine Štimac, imate li vi potporu za ovo što radite u ljudima? Jer sad kažete glasna manjina. To je svima jasno. Oni teroriziraju tamo ljude. Onako je ispod medijskog radara prošla informacija da su društva prijatelja Hajduka, čini mi se, iz Rijeke i još od negdje. Imate 6 društva prijatelja Hajduka koja su na neki način eliminirana. Njihovi članovi se ne priznaju kao članovi NK Hajduka jer nisu potpisali sporazum sa udrugom Naš Hajduk. Dakle, što je meni protudemokratsko ponašanje, apsolutno, jer zašto bi ja, da bi bio član Hajduka, morao po tvojim pravilima se ponašati udruge građana koji je osnovalo 3 ljudi po nekim svojim usuzima i svojom načinu promišljanja kakav bi Hajduk trebao biti. Kažem, Hajduk ima preko milion navijača u Hrvatskoj, navijača koji vole klub, koji ga žele vidjeti na onim slavnim stazama, ali to će se dogoditi jedino ako se Hajduk vrati onoj svojoj izvornoj baštini, a to je domaća struka, 90% domaćeg kadra začinjenog sa nekoliko kvalitetnih pojedinaca, što je uvijek u Hajduku davalo rezultat. Vi danas kad pogledate da omladinsku školu Hajduka vodi jedan, navodno neću griješiti dušu, ali ako mi 100 ljudi kaže nešto da se radi o liječenom alkoholičaru, a jedan Johnny je istjeran zato što je volio popiti čašicu više, onda mi imamo jedan paradoks. Legenda Hajduka je eliminirana, zabranjen mu dolazak dole. U isto vrijeme dajemo omladinsku školu koja je bila Hajdukov prepoznatljiv štih, dajemo u ruke nekome koji ima problem s alkoholom. A usto još ko nema licencu za takav rad, za šefa omladinske škole. I onda imate paradokse da, ne znam, on dovede 2 djece, recimo, koja su u okviru onog što je u Dinamu bilo predviđeno za stipendijski ugovor od 7,000 ili 8,000 kuna mjesečno, da taj šef škole dovede ta 2 djeteta u Hajduk i da im po 8,000-9,000 eura mjesečne plaće. Dakle, poremećena jedna hijerarhija u potpunosti, shvaćanje onoga što je Hajdukova škola. Čovjek je doveo svoje trenere, rezultate nemaju nikakve. Sad je njegov čovjek na čelu Hajduka seniorske momčadi, čovjek koji nije nikad vodio prvoligašku utakmicu. Prema tome, pomiješale su se kruške i jabuke, otišlo se u jednu krajnost. U isto to vrijeme, treneri poput jednog Tonča Gabrića i Varvodića, spomenut ću njih 2, koji su zajedno proizveli Pletikosu, Subašića, Kalinića, Leticu i ostale druge golmane koji su popunjavali hrvatske nogometne prvoligaše i druge u Europi, koji su radili u Hajduku za 4000 kuna, su otjerani i nisu dobro došli. A zašto ti ljudi šute, gospodine Štimac? Evo, vi nastupate. Svaki ima svoj izbor. Svaki ima svoj izbor. Ja nisam od onih koji je pred silom ikad ustuknuo. Sileđija sam se najmanje u životu bojao. Iza galame ima puno onog prazne arije, je li tako? Osim toga, imam iza sebe i prijatelje i ljude koji su spremni napraviti što god treba
da bi zaštitili mene u bilo kojem slučaju, prema tome, a znaju i ovi... Ne bojite se tamo da pijete kavu na rivi, recimo, pa da vam... Ne razmišljam o tome, ne. Uh-huh. Strah je prisutan u svakom čovjeku, da se razumijemo, ko je normalan. Uh-huh. I u meni je prisutan, ali to je više nešto što možemo mjeriti sa oprezom. Sa oprezom. Ne izlagati se previše. Ali prava bojazan od takvih nije postojala nikad. Ja sam im zaključao vrata Hajduka. Ja sam ih poslao nazad na tribinu onog trenutka kad sam osjetio kao sportski direktor da žele reketariti klub. Od tada sam ja persona non grata za njih i ja to prihvaćam. Vi imate svoj modus operandi, ja imam svoje stavove. Trebamo se poštovati, za isti klub navijamo i to je to. Sad na kraju emisije, dragi gledatelji, još jedan put, evo, tražio sam to i zadnji puta, s obzirom na veliki uspjeh Luke Modrića, zaista bih zamolio Hrvatsku televiziju i jednog njihovog voditelja da se ispričaju Luki zbog neprimjerenih riječi, po nekima i oholog govora mržnje koji je izgovoren prije nešto više od godinu dana, da vidimo sad to ponovo. A što je s onom Lukinom izjavom da mu je Hrvatska, da mu je hrvatska reprezentacija svetinja? Pa, tko vam je kriv što vjerujete u to? Tko vam je kriv što vjerujete u frazu da su nogometaši naši najbolji ambasadori? Oni su, kao i svi mi, najbolji ambasadori sami sebe. Nogomet je zabava, a to što vi imate dojam da netko na travnjaku gine za vas, e pa moguće da je to vaš problem. Priznajte sebi da vjerujete u Zubić Vila i sada ste razočarani što vam Zubić Modrić nije ispod jastuka ostavio čokoladu. Je li bi bilo pristojno da se ispriča Luki Modriću? Svak po svojoj savjesti. Gospodine Štimac, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Još ćemo vas ugostiti. Ukoliko ne možete drugdje pričati o ovakvim stvarima, možete uvijek u Bujici. Hvala na gostoprimstvu. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani Hrvati, Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za danas. Drago nam je da ste nas eto ponovo mogli gledati i putem televizije Jadran. Poseban pozdrav i gledateljima u Zapadnoj Slavoniji koji nas od sada gledaju na Plavoj TV i na ostalih 8 televizija koje na čelu sa Z1 prenose Bujicu. Žao nam je to što ni Roman Leljak nije mogao u Australiju na australsku turneju gdje je trebao promovirati svoju sjajnu knjigu i svoj film. Drago nam je da su institucije u Vukovaru počele napokon raditi svoj posao, a u ponedjeljak ćemo imati ekskluzivnu priču o migrantima. Doviđenja.